Dolazi nam iz Daura. Članice su to... Članice su to kulturno-etničkog društva Matija Anton Relković. Zapivat ćemo pokladni bečarac uz njih, čija je ono zvijezda i moj garevej za koje stihove napisala Marija Pavkovića, glazbu Ivica Grujo Ičo. Počivanje Slavica Benić, Vesna Gelemanović i Marica Bukić, voditeljica Spomenka Matošević. Pozdravite žensku skupinu iz Davora. Oh!
ženska pjevačka skupina kulturno-umjetničkog društva Matija Anton Relković. Ne je bilo nas nešto, evo, ponovit ću se vidim. 100 puta ponovi Matija Anton Relković. Dobro. I Zavora u svakom slučaju pjesak vas molim. A sada nam kao 13. Neće to biti.